Dragi moji, u današnjem videu predstavit ću vam ovu svjetiljku džepnu, lanternu, lampadinu, zovite je kako hoćete, znači tri naziva za jedno te isto. Radi se o znači Hisel lampadini, kupio sam je u Kauflanda za nekih 22 kune, što je oko 3 eura, znači bagatela, jeftino džaba. Dobijete s njom i baterije, znači koristi tri male AAA baterije. Napravljena je od plastike, naravno u Kini. Bog je stvorio svijet u 7 dana, sve ostalo je made in China. Pa znači ajmo pogledati njezine funkcije. Znači nema nikakvih onih funkcija tipa strobe, pa manje svjetlo, jače svjetlo, SOS funkcija i toga što mi se sviđa. Znači, samo upali, ugasi i to je to. Znači, dimenzije su dosta male. Imamo 10 cm dužine kad je skupljena. Evo, znači 104 mm. Kad je otvorimo, znači kad je zoomiramo, imamo nekih 115 otprilike. Tu negdje. Od oka. Znači, vrlo je jednostavno za koristiti, odvrnete ovaj čep. Unutra je znači ovakav mali paket baterija. Dobijete i baterije s njom. Znači čitava ova lampa možda košta 8 do 10 kuna, ja ne znam ko je za to može napraviti. Ali eto, kineska magija opet na djelu. Evo kako to izgleda. Znači ubacite unutra. Zavrnete čep. Znači u dućanu vam dolazi sa komadom plastike ovdje, znači tako da odvidjate čep, izbacite to vani, pogledajte da li sve radi kako treba. Isto tako provjerite ovu zoom funkciju, neke od njih malo znači štekaju. Znači, ovo mi je super, znači kada odzoomirate onda vam svijetli ovaj ovdje prsten. Pa znači pogledajmo, možete i rastaviti. Sve je napravljeno od plastike kao što sam napomenuo. Znači skine se ovaj ovdje čep. Znači imamo tu fokus leću. Evo znači možemo i to skinuti. Možete na primjer očistiti ako se zaprlja bez problema. Znači ovdje imamo malu LED diodu, ne znamo koje se diodi radi, pretpostavljam da je ovo COB dioda ili SMD. Evo, pogledajmo kako to svijetli. Možete znači ovu leću izbaciti i vani, evo ovako, pa je očistiti. Znači ubaci vam se u ovaj mali utor unutra. Tako. Možete i ovu LED diodu znači odšarafiti, pretpostavljam, budući da su tu rupe za ključ. Ja taj ključ nemam, pa eto nećemo. Znači ubacite ovo riblje oko, kako ćemo ga nazvati, unutra. Zašarafite ovaj plastični dio i to je to. Eto, što reći više o ovom proizvodu, ne znam, meni je super, ja sam ih kupio tri, jednu na biciklu, jednu u kuću, a drugu u radionu, pa nek se nađe. Da, dobijete i ovu vezicu koju možete staviti oko ruke, da vam ne padne. I eto, pogledajte znači u nastavku videa kako to svijetli noću, pa do sljedećeg videa, pozdrav! Ja se ispričavam na lošoj kvaliteti snimka, ali ovaj moj mobitel znači ne snima dobro po mraku, ali znači pogledajte vi u malu baterijicu koliko to jako svijetli. Ima možda 1 W, 22 kune, stvarno odlična stvar. Evo znači ovo je kad je odzumirana skroz, znači ima široki kut svjetljenja. Evo sad ćemo malo zoomirati.
Evo, znači, do dolje ima sigurno 40 metara. Znači, ova kuća je negdje oko 50 metara daleko. Pogledajte vi kako to svijetli. Ljudi moji, za 22 kune, odlična stvar.